Pet ligaških poraza zaredom upisalo je Bijelo brdo do prošloga kola u kojemu su prekinuli nesretni niz minimalnim slavljem protiv Solina. Po potvrdu nekog boljeg predstojećeg perioda, sada su došli u Imotsko blato na težak teren Croatia iz Mijevaca, s kojeg se vazda teško vratiti neokrznut. Zahtjevan teren, prepun vode, otežavao je maksimalno igru, ali bez obzira na uvjete prva prilika mogla se vidjeti u 6. minuti. Croatia je prošla po lijevoj strani, prvo promašen udarac Jonjića nakon kojeg je lopta došla nogu Anti Šuti koji pogađa okvir vrata, i onda popravni udarac Jonjića odlazi pored gola. U 8. minuti još jedan dobar prodor domaćih nogometaša. Šabić je proigrao Dadića koji je odlično odskijao kroz trojicu, ali završnica nije bila na razini njegovog slaloma te lopta završila u rukama Džilasa. U 11. minuti Zube je pokazalo Bijelo brdo. U posljednji trenutak lopta je izbačena u korner ispred Josipa Čikvara. Iz Mišićevog udarca iz kuta koji je uslijedio, lopta je išla na prvu vratnicu, ali je tamo bio spreman Tomislav Adolf Tomić. U 19. minuti još jedna solidna prilika Zmijevčana. Duga lopta Jovića sletjela je Jonjiću na prsa. On je zaplesao u kaznom prostoru riješivši se više čuvara, ali udarac je otišao pored vrata. Bilo je to ujedno i posljednja prilika u prvih 45 minuta. U nastavku smo čekali do 59. kada je opet pljesnula Croatia. Todorić je dao za Jonjića, ovo je podvalio za jednog od tri šute Antu koji se izvukao u stranu, ali je mrežu zatresao s krive strane. A posljednja prigoda u ovoj tvrdoj i nesadržanoj utakmici bila je ona Croatia u 69. minuti. Dalekometni pokušaj ipak nije bio velika ugroza za spremnog Džilasa. Nažalost, više od ovog akcije na igralištu Marijan Šuto Mrman nije bilo. Poplavljeni neprohodni teren uzeo svoj danak, te ovih 90 minuta završilo bez pogodaka i bez pobjednika. Iako rezultatski ne igra ulogu, dojam je da je Croatia ipak bila konkretnija te opasnija, što je razumljivo zbog domaćeg terena, ali na kraju jedan bod ostaje u Zmijevcima, a drugi ide u Bijelo brdo. Stvorili smo nekolicinu šansi, međutim ovaj put lopta nije htjela u gol. Prvo poluvrijeme ta prečka, dva udarca, ok, nismo puno dopustili, a isto tako protivnik je čvrst blok ima i nismo mogli doći lako do protivničkog vratara. Prvo poluvrijeme nikako nismo uspjeli iskontrolirati loptu jer igrali smo i kontra vjetra. Drugo poluvrijeme smo se malo probudili, malo normalno olakšala nam je i ta situacija što je vjetar išao nama u korist. A nekao bi nekako ružna utakmica, ono nekakva ne za gledatelje, teška i za igrače i za nas trenere, vjerojatno i za gledatelje, tako da na kraju svima po bod je možda i najrealnije, ali velim, možda ako gledam samo svoju ekipu i svoje igrače, drugo poluvrijeme smo mogli, da smo odlučnije u nekakvim situacijama reagirali, možda i eventualno uzeti 3 boda, ali ne mogu biti nezadovoljan, pogotovo ovdje u Zmijavcima uzeti bod je stvarno uspjeh.